Sveti apostol Pavao, za mnoge jedan od najzaslužnijih ljudi koji je svojim riječima, pismima i životom promijenio tadašnji poznati svijet. Bio je čovjek koji možda nikada nije vidio Krista, niti je svjedočio događajima o kojima čitamo u evanđeljima, ali je svakako svojom vjerom svjedočio evanđelje te svoj život dao i posvetio Kristu. U srcu antičkoga svijeta, gdje su se miješale strasti, politika i religija, prije 2000 godina stajao je čovjek koji je svojim djelovanjem zauvijek promijenio tijek povijesti, te kršćanstvo preobrazio iz malene židovske sekte u veliku zajednicu vjernika, čije širenje više ni rimsko carstvo nije moglo zaustaviti. U ovom videu predstavit ćemo život, obraćenje i djelovanje svetog apostola Pavla, koji je svojim riječima promijenio srca tisućama ljudi, ali to čini i danas, jer su njegova pisma neizostavan dio Novoga Zavjeta. Otprilike 8 godina nakon što je blažena djevica Marija rodila Isusa, oko 900 km sjeverno od Jeruzalema u gradu Tarzu, rodio se Saval, ili na hebrejskom Šaul, kojeg danas poznajemo kao Pavao, apostol pogana. Apostolovo ime Šaul, kojeg je dobio po prvom izraelskom kralju koji je vladao oko 1000 godina prije Krista, bio je porijeklom iz Benjaminova plemena, baš kao i Pavlova obitelj. Iako je uvijek s ponosom sebe oslovljavao grčkim imenom Pavao, on također s ponosom ističe svoju pripadnost izabranom narodu. Te tako Pavao ovako sebe predstavlja rimskom zapovjedniku u Jeruzalemu. Ja sam Židov iz Tarza Cilicijskoga, građanin grada Znamenitoga. Kako bismo shvatili u kojem je okruženju odrastao mladi Pavao, budući apostol koji će predati i posvetiti svoj život Kristu, čije je vjernike do tada proganjao, važno je poznavati u kakvoj je sredini rođen, te kakav je utjecaj njegovo mjesto rođenja imalo na njega. Pavlov rodni grad Tars tada je bio glavni grad rimske pokrajine Cilicije u Maloj Aziji, današnjoj Turskoj. U Pavlovo vrijeme imao je oko pola milijuna stanovnika i bio važno akademsko i kulturološko središte koje je povezivao tada cijeli poznati svijet. Tars je bio mjesto susreta istoka i zapada, semitskog i grčkog svijeta. U vrijeme Pavlova odrastanja, grad Tars je istaknuto helenističko središte s vlastitim sveučilištem, gdje se naročito razvijala filozofija, prvenstveno stoička, i po svojem je ugledu bila rame uz rame s rodnim helenističkim centrima poput Atene, Aleksandrije ili Rima. Odrastajući u takvom okruženju, ono što je vidljivo i iz njegovih poslanica i podataka koje nam nude djela apostolska, Pavao je itekako bio upoznat s grčkom kulturom i stoičkom filozofijom, od koje je usvojio metodu dijaloškog poučavanja. Također je bio i izvrstan poznavatelj grčkog jezika, budući da je i Stari Zavjet citirao iz grčke Septuaginte, te su njegove poslanice pisane na grčkom jeziku. Sveti Pavao međutim govori i hebrejski jezik, te se na hebrejskom obraća Židovima u Jeruzalemu, što doznajemo iz 22. poglavlja Djela apostolskih. Grad Tars oko 70. godina prije Pavlova rođenja bio osvojen od strane rimske vlasti. Ipak, najvjerojatnije da su Pavlovi preci posjedovali zemljište na tom teritoriju prije nego ga je Rim kolonizirao, a zakon iz tog perioda nalaže da svi stanovnici koji su posjedovali taj teritorij prije dolaska Rimljana imaju pravo na rimsko državljanstvo, što je očito bio slučaj i s Pavlom apostolom i njegovom obitelji. Pravo na rimsko državljanstvo je ljudima u tom vremenu omogućavalo održavanje svojih kultura i običaja bez većih posljedica. I upravo je u takvom kontekstu i okruženju izgledalo odrastanje apostola Pavla, što nam je važno kako bismo shvatili kako je bilo njegovo djetinjstvo i život prije obraćenja. Ono što možemo sa sigurnošću reći je kako mladić koji će jednoga dana postati apostol i svojim riječima promijeniti poznati svijet, bio je izuzetno školovana osoba, da je poznavao dominantnu helenističku kulturu, ali zbog revnosti svojih roditelja itekako je bio upoznat s hebrejskom kulturom i vjerovanjem.
Pavao je u Tarzu izučio zanat svojega oca, koji je proizvodio šatore od kože, što saznajemo iz 18. poglavlja Djela apostolskih. Kada je mladi Pavao navršio 14 godina, otac ga šalje u Jeruzalem kako bi ondje nastavio studiranje i posvetio se poroučavanju Tore, i to uz nadzor više ni manje nego kod rabina zvana Gamalijel. Gamalijel nije bio običan rabin, već je u to vrijeme bio vodeći autoritet velikog vijeća početkom prvog stoljeća. Bio je sin Simeona ben Hilela i unuk velikog židovskog učitelja Hilela starijeg. U židovskoj tradiciji, odnosno Talmudu, Gamalijel je opisan kao nositelj i gospodar velikog vijeća u Jeruzalemu, što nam pokazuje uz kakvo okruženje je budući apostol Pavao proučavao Toru i židovski zakon. Kako je izgledalo Pavlovo jeruzalemsko obrazovanje u tim ranim tinejdžerskim godinama, ne možemo sa sigurnošću znati, osim onoga što nam u fragmentima dadu naslutiti njegove poslanice i Djela apostolska. U vremenima kada je Isus počeo javno djelovati na području današnjeg Izraela, pojavile su se i nove struje unutar rabinske i farizejske škole interpretacije Tore. Pavao je definitivno slušao, ako ne i sudjelovao u ovim raspravama o pogledu interpretacije Tore i proročkih tekstova, te kako djelovati i biti odan Bogu. Pavao se u tim raspravama formirao u odraslog čovjeka, a stranu koju je u konačnici zauzeo nije bila ona koju je naučavao njegov veliki naučitelj Gamalijel. Naime, Gamalijel je barem prema onome kako ga je portretirao Luka u Djelima apostolskim zastupao politiku koja glasi: živi i pusti druge da žive. Ipak, njegov mladi talent i učenik iz Tarza nije bio impresioniran takvim pristupom. Njegova revnost smjestit će ga u suprotstavljenu školu, koja je slijedila učenja suparnika Šamaja, koji je zastupao da ako Bog nastoji uspostaviti svoju vladavinu na zemlji, kao što je na nebu, tada će oni koji su odani Bogu i Tori izreći svoje molitve, naoštriti mačeve i biti spremni na djelovanje. Pavlovo srce prema zakonu i onima koji ne poštuju zakon velikog vijeća, kako je on to zamislio, postaje sve tvrđe i tvrđe. Tome je kulminirala i nova židovska sekta koja se pojavila u zadnjih nekoliko mjeseci. Ta sekta slijedi čovjeka iz Nazareta koji je tvrdio da je sam utjelovljeni Bog, ispunjavajući na taj način proročke riječi koje je Pavao itekako dobro znao. Ova sekta sebe naziva Put i tvrde kako je Bog njih odabrao za svoje učenike, te da veliko vijeće u kojem je bio Pavao s ostalim farizejima ne razumiju Božju riječ. Pavao postaje izrazito ljut na ovu sektu i striktno ih naziva Nazarećanima, kako bi ih na taj način okarakterizirao kao bogohulnike koje treba ukloniti s lica zemlje. Pavao započinje novi veliki pokret unutar velikog vijeća, te pokreće veliki otpor prema apostolima i njihovim učenicima, zabranjujući im da Isusa nazivaju Mesijom, ali apostoli nisu slušali. Tada Pavao i ostali farizeji privedu pred veliko vijeće Stjepana, prvog mučenika, te ga počinju ispitivati. Nakon Stjepanovih riječi, Pavao i ostali farizeji izbaciše Stjepana iz grada i počinju ga kamenovati. Sam Pavao bio je prisutan i sudjelovao je dok su ubijali Stjepana koji je svjedočio Krista. Nakon vijesti da je Stjepan ubijen od strane velikog vijeća, učenici koji su slijedili apostole u strahu za svoje živote bježe na sjever i tamo šire radosnu vijest o Isusu Kristu. Kako bi veliko vijeće zaustavilo širenje ove sekte koja je postajala sve popularnija na sjeveru, farizeji odlučuju poslati Pavla na put ka sjever, kako bi ondašnjim židovima priopćio novi zakon koji stupa na snagu, a to je da se pod cijenu zatvora, pa čak i smrti zabranjuje propovijedanje Kristovih i apostolovih riječi. Tada Pavao kreće na svoj trodnevni put od Jeruzalema do Damaska. To je putovanje koje će promijeniti Pavlov život. Putovanje koje će zauvijek promijeniti tijek ljudske povijesti. Pavao, do tada još uvijek poznat kao Savao iz Tarza, kreće s nekolicinom pratnje na put prema Damask, kako bi ondje uhitio svaku ženu ili muškarca koji propovijeda o Kristu.
on je krenuo na taj put s punim pouzdanjem da čini ispravnu stvar, te da na taj način služi Bogu i brani pravovjerni nauk velikog vijeća. Nije niti slutio kako će ovo putovanje biti prekretnica u njegovom životu, te kako će nakon tog putovanja sav njegov svjetonazor biti ništavan u odnosu na ono što ga očekuje. Dok su se Savao i njegova pratnja približavali Damasku, odjednom ga obasja svjetlost i s neba začuje glas: Savle, Savle, zašto me progoniš? Savao sav izbezumljen i u strahu upita tko mu se to obraća, a odgovor koji je slijedio nije niti slutio da će dobiti, budući da je čvrsto bio uvjeren kako je Isus mrtav, te da su priče kako je uskrsnuo obične laži. Nakon toga ponovno začuje glas koji rekoše: Ja sam Isus kojeg ti progoniš, nego ustani, uđi u grad i reći će ti se što ti je činiti. Ljudi koji su putovali s njim su također čuli glas koji se obraćao Pavlu, ali nisu vidjeli ništa, te od šoka nisu ni riječ progovorili. Nakon što Savao ustaje, otvara oči, ali ništa ne vidi. Postaje u potpunosti slijep. Tada pratnja koja je bila s njim odvede ga u Damask. Svi stručnjaci i psiholozi, pa čak i najveći skeptici, priznaju da se tog dana na putu za Damask apostolu Pavlu dogodilo nešto neobjašnjivo, što će zauvijek promijeniti njegovu osobnost i pogled na Krista. Kako nam dalje navode djela apostolska, Pavao je bio u potpunosti slijep naredna tri dana, te nije jeo niti pio, sve dok na njega nije položio ruku Ananija iz Damaska, kojem se Bog objavio da to učini. Kada je Pavao progledao, kao da je progledao novim očima, u potpunosti je drugačije gledao svijet, ljude i Krista. Nakon toga se Pavao odlučuje krstiti te ostaje nekoliko dana s učenicima u Damasku, gdje je počeo propovijedati o Kristu kao spasitelju. Mnogi su ga u početku sumnjičavo gledali jer su znali da je proganjao kršćane, te da je krenuo iz Jeruzalema za Damask upravo da uhiti vjernike Isusa Krista. Visoki svećenici i ostali Židovi koji su nastojali ugušiti zajednicu kršćana planirali su ga pogubiti jer su Pavla smatrali izdajnikom, ali su mu učenici uspješno pomogli da pobjegne. No Pavao nije odmah otišao u Jeruzalem nakon preobraćenja u Damask. Sam apostol Pavao nam u poslanici Galačanima daje naslutiti kako je putovao u Arabiju, te da je tek nakon otprilike 3 godine stigao u Jeruzalem kako bi se ondje sastao s Petrom i ostalim apostolima. Pavao 15 dana ostaje s Petrom i Jakovom gdje razgovaraju o Kristu i uskrsnuću, te propovijedaju drugima, ali svećenici velikog vijeća, nakon što su saznali da se Pavao vratio u Jeruzalem, odlučuju ga ponovno ubiti. Apostoli, zabrinuti za Pavlovu sigurnost, odlučuju kako je najbolje da Pavao ode u svoj rodni grad Tarz, te da tamo propovjeda lokalnim Židovima, te tamo ostaje naredne 3 godine. Dok je Pavao propovjedao u svojem rodnom gradu Tarzu, u međuvremenu Petar dobiva otkrivenje u snu, te samo tumačenje sna kako je došlo vrijeme i da pogani od sada mogu primiti spasenje Isusa Krista, te da mogu ući u kraljevstvo nebesko. Nakon što Petar dobiva ovu Božju objavu, on i ostali apostoli odlučuju poslati Barnabu, vjernog i pravednog čovjeka u Antiohiju, da ondje podučava crkvu koja je tamo ustanovljena nakon ubojstva svetog Stjepana. Crkva u Antiohiji bila je lišena židovske kulture i običaja, te su čak imali i novo ime za pripadnike svoje zajednice, a to ime je kršćani. Barnaba shvaća kako zajednica vjernika odskače od uobičajenih Židova koji su slijedili Krista u Judeji, te zbog kulturoloških razlika odlazi u Tarz kako bi ondje potražio Pavlovu pomoć, koji je odrastao u helenističkom okruženju, te je idealna osoba koja bi mogla voditi crkvu u Antiohiji. Nakon što su Pavao i Barnaba oko godinu dana vodili crkvu u Antiohiji, počinju smatrati kako je vrijeme da Kristova riječ dođe do svih ljudi u Maloj Aziji, a bili su čak uvjereni kako je moguće da radosno vijest o Isusu Kristu prošire toliko daleko na zapad, sve do Španjolske, što su iz njihove perspektive smatrali krajem svijeta. Sa sobom su poveli i učenika kojeg poznajemo kao Marko Ivan, i tada iz Antiohije počinje Pavlovo prvo misijsko putovanje.
Pavao i Barnaba, i s njima Ivan Marko kao pratnja, krenuše iz Antiohije do lučkog grada Seleucija. Njihov prvi korak bio je odlazak na otok Cipar, prolazeći kroz gradove Salaminu i Pafos. Propovjedali su radosnu vijest u židovskim sinagogama i među lokalnim stanovništvom. Nakon Cipra, krenuli su prema Anadoliji, na područje današnje Turske. Pavlova i Barnabina propovjed stigla je do grada Perge, no tamo ih je dočekala negostoljubiva dobrodošlica, te tada Ivan Marko, njihov prijatelj, odlučuje napustiti njihovu misiju. Nisu odustali s propovjedanjem po okolnim gradovima i idu na sjever sve do još jednog grada, koji se također naziva Antiohija, ali ovoga puta u pokreni imena Pizidija. U Antiohiji Pizidijskoj njihova propovjed izazvala je velik interes među židovima i ostalim poganskim lokalnim stanovništvom. Ali kada su neke židovske vođe počele usporavati njihovo učenje, Pavao je hrabro stao pred njih i nastavio propovijedati. Ipak, izloženi progonstvu, na kraju su bili prisiljeni napustiti grad. Pavao i Barnaba su nastavili propovijedati u gradovima poput Ikonije, gdje su lokalne židovske vođe kamenovali apostola Pavla, ali ga nisu uspjeli ubiti. Nakon što su obišli mnoge gradove i doživjeli brojne izazove, Pavle i Barnaba su se vratili u Antiohiju, gdje su podijelili svoje doživljaje s lokalnom crkvom i zahvalili Bogu na njegovoj milosti i zaštiti tijekom putovanja. Pavlovo prvo misijsko putovanje ima posebnu važnost u odnosu na njegova kasnija putovanja, iz razloga što ovo putovanje predstavlja temelje za Pavlovu daljnu misiju i igra ključnu ulogu u razvoju rane kršćanske crkve i evangelizacije pogana u pokrajinama Male Azije. Pri povratku Pavla i Barnabe u Antiohiju, od kuda su i započeli svoje prvo misijsko putovanje koje je trajalo oko godinu dana, u njihovu crkvu došli su ljudi iz Judeje koji su propovijedali kako pogani, ukoliko žele biti dio crkve, moraju biti obrezani jer na taj način slijede Mojsijev zakon. Njih dvojica su se usprotivili takvom nauku, te nakon žestokih rasprava odlučuju da je najbolje da pođu u Jeruzalem kako bi ondje upitali crkvu i apostole što učiniti po tom pitanju. Taj događaj koji se dogodio između 48. i 50. godine pamtimo kao Jeruzalemski sabor, na kojem je odlučeno da pogani nisu dužni obdržavati Mojsijev zakon, niti biti obrezani kako bi bili dio crkve. Nakon Jeruzalemskog sabora, Pavao i Barnaba su se vratili u Antiohiju, gdje su obavijestili zajednicu o odlukama sabora. Zajednica je s radošću prihvatila vijest da pogani ne moraju slijediti Mojsijev zakon kako bi postali dio crkve. Uslijedilo je razdoblje mira i napretka u crkvi u Antiohiji. Pavao je nastavio propovijedati evanđelje, gradeći zajednicu i učvršivajući vjeru novih vjernika. Barnaba je također nastavio svoj rad, podržavajući Pavla u misiji. Nakon nekog vremena, Pavao je izrazio želju da ponovno krene na misijsko putovanje, kako bi posjetio i ojačao vjernike u gradovima koje su već posjetili tijekom prvog misijskog putovanja. Ovaj put, Barnaba je predložio da s njima ponovno ide njegov rođak Ivan Marko. No Pavao se tome protivio, vrlo vjerojatno iz razloga što ih je Ivan Marko napustio na prvom misijskom putovanju, kada je situacija postala opasna po njihov život. Pavao i Barnaba su se neko vrijeme raspravljali o tome hoće li Ivan Marko ići s njima, no na kraju su se razišli zbog nesuglasica oko toga. Barnaba je odlučio povesti Ivana Marka sa sobom, dok je Pavle odabrao Silu i Timoteja da mu budu suputnici na drugom misijskom putovanju. Tako su se razdvojili i svatko krenuo svojim putem u službi širenja evanđelja. Cilj Pavlova drugog misijskog putovanja bio je jednak kao i prvi, a to je da obiđe sve gradove Male Azije koje su obišli na prvom putovanju. Ovoga puta, umjesto morem, odlučili su putovati kopnom kako bi mogli otići što zapadnije u pokrajinu Bitiniju. Prolazeći gradovima u kojima je Pavao već propovijedao na prvom misijskom putovanju, nastavili su svoj put ka Bitini, ali umjesto u Bitini završavaju u gradu Troadu, koji se nalazi na samom zapadnom rubu Anadolije i nasuprot Grčke. Dok su tako njih trojica spavali u Troadi, apostol Pavao u snu dobija viziju nekog Makedonca koji mu maše i zove ga da dođe u Makedoniju da ih spasi. Pavao, Sila i Timotej
uvjereni da vizija koju je Pavao dobio od Boga, odmah su se pripremili za putovanje u Makedoniju kako bi širili ondje evanđelje. Odlučili su krenuti prema sjeveru, prema granici s Makedonijom, spremni ispuniti Božji poziv. Nakon kratkog boravka u Troadi, prešli su preko Egejskog mora i stigli u Filipe, glavni grad rimske provincije Makedonije. Tamo su se susreli s lokalnim stanovništvom, propovjedajući im radosnu vijest o Isusu Kristu. Neki su ljudi prihvatili evanđelje s oduševljenjem, dok su drugi bili skeptični. Važno je napomenuti kako je u gradu Filipi Pavao zatvoren u zatvor jer se pojedincima u gradskoj vlasti nije svidjelo što su mnoge žene prihvatile Krista za svojeg spasitelja. Dok su Pavao, Sila i Timotej bili u zatvoru koji u ono vrijeme nije bio niti malo gostoljubivo mjesto, došlo je do velikog potresa koji im je dao priliku da izađu iz zatvora. Sljedeća stanica bila je Solun, jedan od najvažnijih gradova u Makedoniji. Ondje su također propovijedali evanđelje i gradili zajednicu vjernika. Međutim, naišli su na otpor od strane nekih Židova koji su ih optuživali i izazvali nerede. Unatoč tim izazovima, Pavle nije odustajao. Nastavio je s propovijedanjem, potičući vjernike i jačajući ih u njihovoj vjeri. Nakon nekog vremena provedenog u Solunu, Pavle, Sila i Timotej su se uputili dalje prema jugu, prema Ateni. Tamo su se suočili s intelektualnom i filozofskom kulturom grada. Pavao je propovijedao na trgovima i sinagogama, izazivajući rasprave i razmjenu mišljenja s Atenjanima. Iako su neki bili skeptični prema njegovoj poruci, drugi su se zainteresirali za evanđelje. Na kraju, Pavao je bio pozvan da propovijeda na Areopagu, gdje su se okupljali filozofi i intelektualci. Tamo je predstavio evanđelje na način koji je bio prilagođen njihovom razumijevanju, koristeći njihovu kulturu i reference. Iako su se neki ismijavali njegovoj poruci, drugi su bili toliko zainteresirani i počeli si postavljati pitanja. Pavao se nije dugo zadržao u Ateni, već se zaputio u grad Korint, gdje će se zadržati čak više od godinu dana. Grad Korint se pokazao kao odlično plodno tlo, te iz tog mjesta napisao dvije poslanice Solunjanima. Nakon Korinta, Pavao je putovao dalje u svojoj misiji širenja evanđelja. Sljedeća važna postaja na njegovom putovanju bila je grad Efes. Tamo je proveo neko vrijeme, te se nakon toga odlučio na povratak u Jeruzalem. Drugo misijsko putovanje je bilo značajno jer se radosna vijest o Isusu Kristu proširila kroz cijeli Mediteran, te veliki broj pogana prihvatio Krista kao svojeg spasitelja. Ali Pavao se nije zaustavljao. Njegovo treće misijsko putovanje započinje iz Antiohije. Kada je apostol Pavao napuštao Antiohiju, nije niti slutio kako je to možda zadnji put da će vidjeti svoju braću, koju je podučavao godinama. Nevjerojatno je s kakvom je hrabrošću Pavao koračao na svojim putovanjima, te kako se nije bojao niti jednoga autoriteta ili potencijalne smrti. Cijeli život posvetio Kristu, a to se najbolje može vidjeti u riječima njegove poslanice Filipljanima. Oko 53. godine započinje njegovo treće misijsko putovanje iz Antiohije, te u početku ide uobičajenom rutom gdje posjećuje gradove u kojima je već propovijedao, poput Debre, Listre, Ikonije, te tako sve zapadno duž cijele Galacije, dok nije stao u Efes. Pavao se u Efesu zadržao oko 3 godine, u kojima je marljivo radio na razvoju crkve, te pisanju poslanica koje danas poznajemo kao poslanice Korinčanima. U Efezu je činio nevjerojatna pastoralna djela i čuda ozdravljenja. Ipak, dok je Pavao djelovao u Efezu, nastane ogroman kaos između sve većeg broja kršćana u tom gradu i pogana koji su štovali božicu Artemidu. Ovaj incident u Efezu pokazao je kako je Pavlov rad često izazivao otpor lokalnih vlasti i utjecajnih skupina, ali i koliko je snažan bio utjecaj kršćanstva na društvo u to vrijeme. Pavao iz Efeza nastavlja svoje putovanje prema Makedoniji, gdje posjećuje gradove kao i na drugom misijskom putovanju, te za vrijeme boravka u Makedoniji nastaju njegove poslanice Rimljanima i Galačanima. Kako se Pavao približavao kraju svojeg trećeg misijskog putovanja, zaustavio se u Miletu, kako bi se oprostio s ondašnjim kršćanskim vođama. Pavao je znao što ga čeka u njegovom povratku u Jeruzalem, te kako mu prijeti sigurna smrt. 20. poglavlje Djela apostolskih nam na vrlo emotivan način prikazuje dirljiv rastanak Pavla i crkvenih vođa u Efezu, jer su svi znali da je to posljednji trenutak kada će ga vidjeti živog.
Tada ga crkvene starješine odprate na lađu, a apostol Pavao se zaputi ka Jeruzalemu, ili bolje rečeno u njegovu smrt. Kada je stigao u Jeruzalem da se ondje pozdravi s braćom apostolima, u gradu se počelo pričati kako se Pavao vratio u grad te nastane velika strka. Veliko vijeće kao i veliki broj Židova bilo je bijesno na Pavla, jer su ga smatrali izdajnikom koji je propovijedao lažan nauk protiv Mojsija i Boga. Nakon što je Pavao ušao u hram, napadne ga mnoštvo i pokuša ubiti, ali su ga rimski vojnici spasili i odveli u zatvor kako bi ga zaštitili od bijesa mnoštva. Pavao je morao proći kroz niz sudskih postupaka pred židovskim vijećem i rimskim upraviteljem Feliksom. Njegovo suđenje je bilo složeno i kontroverzno, ali Pavao je hrabro branio svoju vjeru i propovjedao evanđelje čak i na suđenju. Nakon nekoliko godina sudskih postupaka i godina poravka provedenih u zatvoru u Jeruzalemu i Cezareji, Pavao je na kraju bio privezen u Rim kako bi mu se sudilo pred carom. Putovanje u Rimu bilo je ispunjeno brojnim izazovima, uključujući oluju na moru i brojne poteškoće na putu. Kada je stigao u Rim, Pavle je bio pod kućnim pritvorom uz prisustvo rimskih vojnika. Bio je dočekan od strane kršćanske zajednice u Rimu koja ga je srdačno prihvatila. Njegov boravak u Rimu dao mu je novu priliku da nastavi propovijedati evanđelje, čak i u okolnostima ograničenog kretanja. Tada se na scenu pojavljuje car Neron, koji je bio nevjerojatno okrutan prema kršćanima, spaljivao ih je žive, mučio ih na različite načine, te činio sve kako bi ih obrisao s lica zemlje. Unatoč činjenici kako u Bibliji ne saznajemo kako je umro apostol Pavao, tradicija crkve nam daje vrlo jasan i logičan slijed događaja. Nakon požara u Rimu 64. godine, za kojeg se vjeruje da ga je uzrokovao sam car Neron, on optužuje kršćane da su oni zapalili Rim, nakon čega njegov progon postaje još brutalniji i masovniji. Apostol Pavao je postao jedan od najtraženijih ciljeva Neronove mržnje prema toj vjeri koja je propovijedala ljubav i milosrđe. Pavao je svjestan opasnosti koja mu prijeti, no nije pokleknuo pred strahom. Njegova vjera u Krista je bila toliko čvrsta i neupitna, čak i u lice najveće opasnosti. Dok je Neron širio teror među kršćanima, apostol Pavao je hrabro nastavljao propovijedati evanđelje i ohrabrivati svoje suradnike u vjeri. Car je naredio Pavlovo uhićenje i suđenje pred svojim sudom, označavajući ga kao jednog od glavnih krivaca za požar u Rimu. Ova odluka rezultirala je mučenjem i smrću apostola Pavla, čime je okončan njegov zemaljski život, ali ne njegova vječno nasljeđe vjere, koje ima utjecaj na milijarde ljudi diljem svijeta.